projekt je hvale vrijedan jer ovih 200 komunalnih vezova ovdje služit će isključivo za domaće stanovništvo. S druge strane, bitan je i estetski ovdje gdje uistinu ambijent je prekrasan, a isto tako moram reći da je i bitan za buduće okupljalište i turista i mladih ljudi s područja grada Kaštela na jednom zaista prekrasnom, zaista prekrasnom projektu. Očekuje se dovršetak projekta negdje u proljeće. Uistinu ovo je jedan veliki projekt koji smo dugo godina čekali i evo koji je sigurno od najveće koristi, prije svega evo ovdje našim ribarima, našem športskom društvu ribarskom, i evo vjerujem da će oni sada biti zadovoljni jer će imati svoju lučicu gdje će moći ostaviti svoje brodove. Cijena projekta je 51 milijun kuna. Zahvaljujemo se prije svega ministarstvu koje sa 6 milijuna kuna sufinanciralo izgradnju ovoga projekta, posebno gradu Kaštela koja je jedina jedinica lokalne samouprave koja sudjeluje u sufinanciranju jednog ovakvog projekta sa čak 14 milijuna kuna. Ostatak od 31 milijun kuna će osigurati Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije, Županija Splitsko-dalmatinska iz vlastitih sredstava. Važnost projekta je prije svega za domicilno stanovništvo, riječ je o komunalnoj luci otvoreno je zavni promet koja će izgradnjom ove lučice i lukobrana dugog 200 metara dobiti gotovo 200 komunalnih vezova.